Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu, emisiju koju donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. U Splitu predstavljena Shift konferencija. Ministar kulture Zlatko Hasanbegović sastao se sa splitsko-dalmatinskim županom Zlatkom Ževrnjom. U Omišu proslavljen Dan grada i blagdan Svetog Ivana Nepomuka. Vrhunski informatičari, programeri, dizajneri i drugi IT stručnjaci početkom lipnja će posjetiti grad Podno Marjana u okviru svjetski prepoznate Shift konferencije, koja u četvrtak predstavljena u prostorijama Splitsko-dalmatinske županije. Code Anywhere Shift konferencija već petu godinu za redom potvrdila je svoju poziciju jednog od najvećih informatičkih događaja u jugoistočnoj Europi. Očekujemo više nego je prošle godine, znači više od 1200 sudionika. Upravo smo objavili cijelu agendu na web stranici, znači svi već mogu vidjeti koji će ti biti govornici, koji će držati predavanje, koje smo mi dovukli iz cijelog svijeta upravo u Split. Jedan novitet ove godine što smo napravili je prije same konferencije imamo hackathon, odnosno natjecanje programera, gdje će oni u 24 sata napraviti proizvod i napraviti prezentaciju tog proizvoda. Najbolji finalisti će se natjecati za fond nagrada vrijedan više od 150.000 dolara. Obzirom da će Shift posjetiti više od 1200 sudionika, konferencijom su zadovoljni i u gradu Splitu. Shift konferencija za Split znači strašno puno. Osim što postaje grad Split epicentar i kreativnosti i znanja i dokazuje da je grad Split mjesto talentiranih, mladih, obrazovanih ljudi, što ova Shift konferencija pokazuje, ona za grad Split ima više struko značenje. Prvenstveno postaje susret, mjesto susreta razmjene vrhunskih znanja iz IT sektora, ali donosi i predstavlja grad Split na mapu destinacija u svih vidovima turizma. Generalni partner Shift konferencije je Splitsko-dalmatinska županija, koja i inače podupire ovakve projekte, a donijela je i dva programska paketa kojom podupiru IT sektor. Prvi programski paket je znači tehnološki razvoj, istraživanje i primjena inovacija. I tu su tri mjere koje smo donijeli. Prva mjera je sufinanciranje razvojno-istraživačkih projekata. Druga mjera je sufinanciranje pripreme i rada na razvojnim projektima kroz europske fondove. I treća mjera je sufinanciranje inovacija. Drugi programski paket je program cjeloživotnog obrazovanja. Prva mjera je sufinanciranje potpornih institucija, poticanje osnivanja i rada potpornih institucija i to poduzetničkih inkubatora i poduzetničkih centara. Druga mjera je sufinanciranje međunarodnih konferencija i stručnih skupova na temu ključnih suvremenih tehnologija, to je ovako upravo na Shift. I treća mjera je lokalno partnerstvo za zapošljavanje. U prethodne dvije godine županija je kroz navedene programe realizirala 67 projekata vrijednih gotovo 4 milijuna kuna. Shift okuplja elitne svjetske predavače koji su ujedno osnivači najpoznatijih razvojnih tvrtki u svijetu. Prilika je ovo za sve zaljubljenike u nove tehnologije da poslušaju što se novo sprema te kako su najveći svjetski giganti postali uspješni. Ministar kulture Zlatko Hasanbegović posjetio je Splitsko-dalmatinsku županiju. Primio ga je župan Zlatko Ževrnja, a razgovarali su o revitalizaciji kulturnih objekata i radu kulturnih ustanova u županiji. Osim župana Zlatka Ževrnje, s ministrom kulture razgovarali su gradonačelnici Kaštela, Sinja, Staroga grada, Visa, zamjenik gradonačelnika Trogira i predstavnici županijskih kulturnih ustanova. Iznijeli su problematiku očuvanja kulturne baštine svojih gradova i od ministarstva zatražili pomoć. Župan Zlatko Ževrnja istaknuo je da Splitsko-dalmatinska županija ima tri ustanove kojima je osnivač: Muzej Cetinske krajine, Centar za kulturu Brač i Muzej Hvarske baštine, te ta tri muzeja financira u 100%-tnom iznosu. Pomažu i brojne druge ustanove, manifestacije diljem županije, a ulažu od 6,5 do 7% matičnog proračuna u kulturni život na području županije. Naša županija je znači temelj hrvatske državnosti, temelj hrvatske kulture. Na području naše županije je gotovo 50% znači
objekata koji su pod zaštitom UNESCO-a. Evo, time se možemo ponositi i temeljem toga smo čuli znači i pojedine probleme i njihove prijedloge i poziv i ministarstvu i gospodinu ministru na daljnu suradnju. Zaista imamo niz projekata u kojima sudjelujemo mi kao županija i samo ministarstvo. Split i Splitsko-dalmatinska županija za mene ima status metropolitanskog područja. Ovdje se nalaze kapitalni kulturni spomenici, objekti, ustanove koji imaju sve hrvatski nacionalni kulturni značaj. Kazao je ministar Hasanbegović dodajući kako je cilj sastanka bio upoznati se sa stanjem kulturnih potreba u svim sredinama županije. Vidjeli smo konkretne projekte koje mnoge od njih financira Ministarstvo kulture. Govorili smo i o neriješenim problemima koje će naše ministarstvo nastojati riješiti, poručuje ministar. Splitsko-dalmatinska županija je zapravo Hrvatska u malom, otoci, priobalje, zaleđe i ovdje nije dovoljno boraviti dan, dva ili tri, već je obveza Ministarstva kulture svakodnevno komunicirati sa svim kulturnim ustanovama na ovom području. Razgovaralo se o tvrđavi Klis, zatim pitanju statusa Salone i cijelog arheološkog kompleksa koji još uvijek nije riješen, problemu šuplje crkve. Bilo je riječ o pustinji Blaca na Braču koja se kandidira za UNESCO. Tu postoje ustanova koja o tome skrbi, no to je jedan od možda najzanimljivijih i najvrjednijih projekata na području Republike Hrvatske, a sve to neodvojivo je i drago mi je da je tu bio i gospodin iz turističke zajednice, dakle cjelokupna kulturna baština je neodvojivo povezana od turističke djelatnosti. Važnost i neprocjenjivost ove županije je prepoznalo Ministarstvo kulture, a samo se baština financira s 10 milijuna kuna. Ističe Hasanbegović uz poruku kako je Splitsko-dalmatinska županija srce i središte, ne samo povijesno, nego i sadašnje središte Hrvatske. U Omišu je u ponedjeljak proslavljen Dan grada i blagdan Svetog Ivana Nepomuka, zaštitnika grada. Upriličana su brojna događanja, od kojih posebno izdvajamo otvorenje nove velike gradske sportske dvorane Ribnjak. U muzejskom prostoru Podvorje u srijedu je isto u Kaštel Sućurcu gradska knjižnica Kaštela organizirala večer selačke čakavske poezije, u kojoj je glavna tema večeri bila čovjek. U cijeloj Hrvatskoj tako je obilježena akcija Hrvatska volontira, u kojoj je cilj potaknuti što veći broj građana, udruga, institucije i tvrtki na djelovanje kojim će pomagati drugima. A ovoj akciji se brojnim volonterskim aktivnostima pridružio naš grad i cijela Splitsko-dalmatinska županija. Na blagdan Svetog Ivana Nepomuka Omišani su proslavili Dan grada. Osim ove centralne manifestacije, program proslave proteže se kroz cijeli mjesec. Na središnjem križu na gradskom groblju Vrisovci i u Parku hrvatskih branitelja, čelni ljudi grada položili su vijence u spomen na sve poginule za domovinu. U kongresnoj sali hotela Plaža održana je svečana sjednica gradskog vijeća. Na sjednici su prisustvovali čelni ljudi grada Omiša, te potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Božo Petrov, zastupnik u Hrvatskom saboru Miro Bulj, ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić, te brojni predstavnici gradova i općina. Predsjednik gradskog vijeća otvorio je svečanu sjednicu, pozdravio sve prisutne, te se obratio s nekoliko prigodnih riječi. Upravo je današnji dan prilika da osnažimo svoje zajedništvo i osjećaj pripadnosti ovoj našoj maloj, ali složenoj i uspješnoj zajednici. I stoga svim svojim sugrađankama i sugrađanima čestitam Dan grada, blagdan našeg sveca, zaštitnika Svetog Ivana Nepomuka. Poštovani gradonačelniče, cijenjene kolegice i kolege, gradski vijećnici, naša je obaveza da održimo obećanja koja smo svi skupa dali svojom prisegom i opravdavamo povjerenje građana. To je prije svega jedna velika odgovornost, ali uvjeren sam da suglasjem oko ključnih pitanja činimo sve za dobrobit Omiša, jer zajednički cilj svih dionika političkog, gospodarskog, kulturno-obrazovnog i društveno-socijalnog života grada mora biti prosperitetniji i bolji Omiš. Odgovornost prema javnom dobru i zajednici, stvaranje uvjeta za gospodarski razvoj, socijalna osjetljivost, skrb za potrebite i djecu,
Bezuvjetna ljubav i strast prema Omišu obilježili su naš rad. Ivan Kovačić, gradonačelnik grada Omiša, istaknuo je važnost nastojanja da grad napreduje i u gospodarskom i u kulturnom smislu. U prilog toj tvrdnji ide i činjenica da su brojni projekti uspješno privedeni kraju. Dragi sugrađani, poštovani gosti, za uspješno vođenje grada, općine ili županije prije svega, potrebno je da oni koji ih vode imaju viziju onoga što žele ostvariti. Neophodno je imati u glavi jasnu sliku razvoja svoga grada, voliti svoj grad i znati kako želite da on izgleda za 10-20 godina. Ako to imate, onda dolaze i rezultati. U Omišu su rezultati vidljivi jer mi koji smo dobili povjerenje građana dugoročno promišljamo budućnost našega grada. Ne čekamo da nam se sudbina sama dogodi, nego je kreiramo sami. Dragi prijatelji, upravljanje gradom je vrlo odgovoran proces, ali ako upravljamo gradom tako da smo dobri gospodari prema novcu naših građana i gradske imovine, onda se ne moramo bojati budućnosti. Svi projekti koje smo ostvarili u protekle nepune 3 godine, ali i oni koje namjeravamo ostvariti u sljedećem razdoblju, rezultirat će pozitivnim promjenama u svim segmentima društva, a imaju za cilj održivi razvoj Omiša i očuvanje njegova mediteranskog identiteta. Provodili smo politiku usmjerenu na području gospodarstva, kulturne, društvene i socijalne nadgradnje s posebnim naglaskom na smanjenje financijskih obaveza te optimalizaciju rada gradskog sustava. Trudili smo se biti neposredan i konstruktivan sugovornik, nikada ne obećavajući ono što nismo u stanju bili ispuniti. Stoga s iskrenim zadovoljstvom i s ponosom mogu reći da ovogodišnji dan grada dočekujemo i slavimo u boljem i uređenijem Omišu. S nekoliko prigodnih riječi prisutnima se obratio zamjenik župana gospodin Ante Šošić i najavio nove projekte u suradnji s gradom Omišem. Gospodin Kovačić je istakao da će županija graditi luku. Naravno, i točno je to, za 10 dana očekivamo ishođenje lokacijske dozvole i planiramo graditi luku u 2 faze, to je cirka 45 milijuna kuna. Prva faza je 20, druga je 25. Negdje pred kraj ljeta, odnosno na jesen, počet ćemo graditi taj vrlo vrijedan objekt koji će dodatno oplemeniti život, ali naravno donijeti dodanu vrijednost u sam grad Omiš. Planiramo također izgradnju škole u Omišu. To je negdje realno očekivati iduće godine, početkom iduće godine, siječanj, veljača, ali i svaka pomoć iz Vlade Republike Hrvatske i ocijenjenih ministara dobro će nam doći. Mi znamo racionalno upravljati sa sredstvima, prema tome svaka je pomoć dobro došla. Vi samo pošaljite, ne brinite se, mi ćemo to racionalno i pametno potrošiti. Na sjednici su najzaslužnijim građanima podijeljena priznanja za njihov rad. U ime dobitnika javnih priznanja obratio se Nediljko Diko Leles. Čast mi je što kao sori mogu vas pozdraviti u ime dobitnika javnih priznanja grada Omiša. Veselimo se što mi je pripala ugodna dužnost iznošenja slova zahvalnosti, te s iskrenim zadovoljstvom u ime svih dobitnika javnih priznanja srdačno hvala gradskom vijeću Omiša koji nam je priznanja i dodijelio. Hvala pojedincima i institucijama koji su prepoznali naš rad i predložili za priznanja i svima onima koji su pridonijeli na bilo koji način da nam se priznanja i dodijele. Proslavu je uveličao gradski mješoviti zbor, te učenik osnovne glazbene škole Omiš Ivan Banović uz pratnju profesorice Jelene Buble. Dan grada izvrsna je prilika za prezentiranje dovršenih projekata, pa je tako svečano otvorena nova gradska sportska dvorana Ribnjak. Ova dvorana, ukupna izgradnja je oko 37 milijuna kuna. Davno je već prije, ne znam, 5-7 godina je potpisan ugovor sa privatnikom, gdje mu je mala dvorana, ovo je velika dvorana što vidite ovdje, mala dvorana je prodana za, ja mislim, oko 27 milijuna kuna, tako da je grad treba dati oko 7-8 milijuna kuna za izgradnju, svoj dio za izgradnju dvorane, nažalost. Eto, jedan dio toga novca, to baš o čemu sam malo prije pričao, jedan dio toga novca od prodaje te dvorane je potrošen za neke druge stvari. To ima čak u izvješću državne revizije, ali naravno mi smo ono banana država izgleda, pa nikakve posljedice nakon što državna revizija kaže da je 5 milijuna kuna potrošeno nenamjenski, nikako niko ne snosi. Tako da je grad mora dati negdje oko 15 milijuna kuna, bilo još van troškovničkih radova. Znači, čisto izdvajanje iz grada je oko 15 milijuna kuna u dvoranu plus 27 privatnog investitora.
investitora. Još mi moramo dati oko 3 milijuna kuna za ceste oko dvorane i uređenje toga dijela. Umiške su kale odzvanjale zvucima gradske glazbe, a u župnoj crkvi misne slavlje i procesiju predvodio monsignor dr. Marin Barišić, nadbiskup i metropolit Splitsko-Makarski. Dan grada prigoda je da se ukaže na važnost svega što je učinjeno i postave smjernice za buduće projekte koji će biti na ponos građana Omiša. Iz godine u godinu vidljiv je veliki napredak. Svakako se isplati trud i zalaganje svih koji nastoje da Omiš, osim ljepote prirode, postane grad ugodnog življenja. Oko 50-ak prisutnih u Gosposkoj štradi u Kaštel Sućurcu imalo je prilike poslušati čakavsku rič, nekada najrašireniji dijalekt. Za dobro raspoloženje i puno smijeha zaslužan je bio voditelj večeri Nikica Jurun, rodom iz Selaca na Braču, koji je recitirao poznatu bračku čakavicu, najbližu kaštelanima i Splićanima, a za glazbeni dio večeri pobrinula se ženska klapa Šinjorine. Otkuda ideja ove večeri, kazala je ravnateljica gradske knjižnice Kaštela Renata Dobrić. Pa evo, svake godine organiziramo večeri Glendi i Batudi. Ove godine, evo, ako Bog da zdravlje, bit će po četvrti put. A kako se u tim večerima Glendi i Batudi, koje organiziramo krajem kolovoza, točnije 26. kolovoza, pridruže nam se, znači, ljudi zainteresirani za smih na čakavici iz Trogira, Solina, Splita, Omiša i tako. U biti to je jedna od najzanimljivijih večeri, evo mogu reći, kad sam postala ravnateljica, to mi je najdraži projekt kojega sam počela pokrenila. I među tim gostima se našao, ja mislim, ove godine i gospodin Nikica Jurun. Kako kaže Dobrić, u oluji mozgova njene malenkosti i Nikice Juruna nastala je ova zanimljiva ideja večeri promicanja čakavske riči, u spomen na selačke pjesnike, od kojih su tri pokojna, poznati Zlatan Jakšić, Ante Nižetić, Neva Kežić, Rođena Vuković i jedan živući Juro Štambuk. U mom radu na čakavici, ovo je prva stvar da ovako nešto radim. Obično sam do sada radio, predstavljao bi po jednoga pjesnika. Računam, bilo bi onome možda drugome ili trećeme krivo da ga nisam njega predstavio, i tako mi je pala ta ideja da ih kroz toga čovjeka, trudnoga, nevoljnoga, jadnoga, sročim kroz pjesme da napravim večer. Kad se rodi čovjek, tribalo bi biti sve puno veselije. Sve bi tribalo tića svermat. Svi bi triba biti jedan procesijun. Otprilike tim riječima recitirao je Nikica, koji osim svih prisutnih nasmijao i oduševio i zamjenika gradonačelnika grada Kaštela Zorana Bonacina. Pa drago mi je, sve više zaboravljamo naš domaći jezik u ovoj eri kompjutera i ovakvog tehnološkog napretka. Gubi se ona domaća riječ i zaista mi je drago da je večera s nama čovjek koji zna šta je čakavica i Selca na Braču. Onaj poznato mi je Bračani kad su ovdje u Kaštelima, onda govore hrvatski sve do po kanala, do po Bračkog kanala, onda se nekako prebace na Brački, i zato mi je baš drago da su večera s nama, pa da čuvamo malo. Mislite li da čakavština pomalo odumire? Pa ima još uvijek, jednostavno moramo sačuvati. Evo recimo, ja sam prošle godine kod gradišćanskih Hrvata, ali u Mađarskoj, i zaista je, pratim sada na Facebooku, zaista je zanimljiv ta naš starohrvatski jezik, ima toliko riječi koje mi pa čak i ne razumijemo. A čakavština se sve više gubi, pa Viška, pa Bračka, evo Višani su, zaista teško je razumjeti. Ali moramo to sačuvati, to je naše domaće, naš domaći izričaj, i moramo ga čuvati. Zato su ovakve večeri jako dobre i trebamo svi o tome i tekako vodi računa. Kako je kazao Bonacin, ove večeri su jako dobre da se sačuva ova domaća kaštelanska nematerijalna kulturna baština, a uz pomoć ove večeri i mnogih drugih čakavska rič iz starih vremena odumrijeti neće tek tako, a dalmatinska dica će znati svoje gore list. Svake godine krajem svibnja u trajanju od 6 dana Hrvatska volontira.
Projekt Hrvatska volontira provodi se redovito od 2011. godine s ciljem poticanja što većeg broja građana, organizacija, institucija i tvrtki iz cijele zemlje na volontiranje u različitim aktivnostima. Sjajna je vijest da se Hrvati sve više uključuju u volonterske akcije bez kojih je nezamisliva, povezana i humana zajednica. Da, svake godine zapravo sve više volontera, sve više organizatora volontiranja i ova manifestacija polako raste. Ovo je, moram nadodati, šesta godina Hrvatske volontira, tako da svake godine sve više, sljedeće godine nadamo se još i više. Više od 260 prijavljenih volonterskih aktivnosti ove se godine provode na temu volontiranja poslovnog sektora. Djelatnici poslovnog sektora povezali su se s organizacijama iz civilnog i javnog sektora. Iako se poslovni ljudi najčešće ističu svojim donacijama, prije svega novčanima, manje direktnim uključivanjem u volonterske akcije, ova manifestacija pokazuje kako je to samo još jedna u nizu brojnih predrasuda. U splitskom području zapravo je prijavljeno negdje oko 30 organizatora volontiranja sa nekih 40-ak otprilike samih akcija. Ove godine je smisao zapravo manifestacije Hrvatska volontira da se uključi poslovni sektor, pa se tako iz brojnih tvrtki, banaka, malih privatnih poduzeća uključili volonteri, sami zaposlenici zapravo tih organizacija, i oni će zapravo volontirati ove godine udrugama i zapravo doprinijeti društvu svojim volonterskim radom. Cijeli ovaj tjedan, tako u 60-ak gradova diljem zemlje, provode se brojne volonterske akcije, a Split u njima nimalo ne zaostaje. Uređenje okoliša, održavanje edukativnih i kreativnih radionica, druženja s korisnicima samo su neke od ovogodišnjih akcija u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Volonterski tjedan traje sve do subote, a završava se danima volonterskog rada koji će se prigodnim programom obilježiti u Strossmayerovom parku ili, kako ga Spličani često zovu, Đardinu. Sva prikupljena sredstva idu udruzi glazbene niti ljubavi koja promiče ljubav prema glazbi u djece i mladih. Naši dani volonterskog rada, 30-ak udruga će predstaviti svoj rad, prodavati će svoje proizvode i pozivam ovom prilikom sve građane da dođu, da navrate, da kupe neke od tih proizvoda. Biće i različitih akcija, ne znam, udruga Neuro Split će organizirati nekakve pokuse, pa će Splitsko dijabetičko društvo mjeriti krvni tlak, šećer u krvi. Biće fotokabina pa će ljudi moći napraviti fotografije sa rekvizitima. Uglavnom, biće i kulturno-zabavni program, tako da događanje će biti prilično veliko, bogato. Volontiranje ima svoje brojne koristi i prednosti koje se prepoznaju tek onda kada se uključimo u pomaganje drugima. Ne samo da volontiranjem pomažemo drugima, nego često nesvjesno pomažemo i samima sebi. Jer zaista nije floskula reći da nas volontiranje čini kvalitetnijim osobama. Pa volontiranjem se razvijaju brojne vještine. Nekako, ne znam, prije se na volontiranje gledalo kao na jednosmjeran proces, da samo onaj ko je sami korisnik volontiranja dobiva nešto. Međutim, danas mi smatramo da i sam volonter dobiva nešto, razvija svoje kompetencije koje mu mogu kasnije koristiti u poslovnom smislu, razvija sebe kao osobu. Volontirati je lako, jer svi barem jedan dan u tjednu možemo odvojiti nekoliko sati kako bi pomogli drugima. Za početak potrebno je samo ispuniti online prijavnicu na stranicama Volonterskog centra Split, a zatim se zavolontirati i pokrenuti svoju zajednicu. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. U Splitu predstavljena Shift konferencija. Ministar kulture Zlatko Hasanbegović sastao se sa splitsko-dalmatinskim županom Zlatkom Ževrnjom. U Omišu proslavljen Dan grada i blagdan Svetog Ivana Nepomuka. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!